zagrljaju svjetla i sjene, zelenila i tišine, posljednje je počivalište naših zauvijek usnulih. Sjećanjem na njih otimamo ih mraku zaborava, jer samo zapamćena prošlost postoji i kao sadašnjost i kao budućnost. Sjećati se znači trajati. Varaždinsko je groblje od svog nastanka potkraj 18. stoljeća svjedok lokalne povijesti i kulturnog identiteta grada. Prepoznato i u europskim okvirima kao jedinstven spomenik parkovne arhitekture i jedno od najljepših europskih groblja, ono 2003. postaje članom udruge znamenitih groblja Europe. Zavirimo za početak u mistični, najstariji kutak groblja nazvan Pekel. Vrijeme je ostavilo traga na spomenicima jednostavne izvedbe, u obliku sarkofaga, piramide, obeliska. Najstariji nadgrobni spomenik, onaj iz 1809. godine, podignut je češkom glazbeniku Ivanu Galini. Kasniji spomenici na tom dijelu nose stilske značajke klasicizma i Biedermajera. Jedinstvenim parkovnim grobljem postaje zahvaljujući viziji mladog Hermana Hallera, koji 1905. preuzima mjesto upravitelja. Oblikujući grobljanski park u kojem daje prednost svjetlosti i umirljivim linijama, prostor oplemenjuje uranjanjem spomenika i grobova u geometrijski oblikovano zelenilo tuja, čempresa i ukrasnog grmlja. 30 godina kasnije, u članku o ideji grobljanskog parka, Haller bilježi: Varaždinsko groblje kao cvjetna bašta, puna sjenica koje su u stanju pružiti novi dom dragim nestalima, ali i odmor i utihu onima koji su ostali. Hallerova vizija jedinstvenog parka prirode, u kojem je i sam pokopan, ima dostojne baštenike, a svježeg cvijeća na grobu nikad ne nedostaje. Nedaleko od groba Hermana Hallera pokopan je još 1873. glasoviti Varaždinac, gitarist svjetskog glasa Ivan Padovec, koji je u europskom glazbenom životu ostavio traga i kao skladatelj i pedagog, ali i konstruktor gitara. O ljepoti varaždinskog posljednjeg počivališta pročulo se u Europi još 1923. kada je Varaždin priredio veličanstven pogreb Vatroslavu Jagiću, znanstveniku svjetskog glasa, znamenitom filologu, jednom od osnivača slavistike u svijetu. Samo povezivanjem prošlosti sa sadašnjim nastojanjima dajemo mogućnosti daljnjih postignuća za budućnost, ističe Krešimir Filić, koji cjeloživotnim dijelom oprimjeruje ovo svoje geslo upućeno budućima koji tek imaju doći. Najsvestraniji varaždinski kulturni djelatnik 20. stoljeća, jedan je od osnivača Gradskog muzeja i njegov dugogodišnji voditelj. Svevječni mir u ovom je zelenilu pronašao i slikar samoće i gotovo sablasne tišine Miljenko Stančić, koji je trajno nadahnut varaždinskim motivima slikao, kako sam ističe, predjele izgubljene duše. I Ivo Režek, jedan od najznačajnijih predstavnika klasične tradicije u hrvatskom slikarstvu 20. stoljeća, počiva ovdje. Sve zelen krug zatvoren tišinom. Stih je to Zvonka Milkovića, pjesnika zavičajnih motiva i gotovo sakralne tišine, šutnje i samotništva.
počiva tik uz autora domoljubnih kazališnih proslova iz 19. stoljeća, Vladislava Vežića. Hrvatski slikar, scenograf i kostimograf Pavle Vojković počiva zajedno sa suprugom, glumicom Milom Nučić-Vojković, na našem groblju. Oboje su ostavili traga u varaždinskom kazališnom životu. I prerano preminuli Goran Merkaš, akademski slikar, scenograf i kazališni dizajner, neodvojiv je dio našeg kazališta i varaždinskog kulturnog identiteta. I kao vrstan grafičar i kao autor kazališnog plakata provokativno interpretira zbilju, na granici ironije i groteske. U rodnom je gradu sahranjen i Tomislav Lipljin. Ostaje zapamćen kao dugogodišnji vrstan glumac i majstorski interpret kajkavskog, a dragi domaći Kaj nepresušno je nadahnuće i nedavno preminulom pjesniku i kantautoru te dugogodišnjem kazališnom skladatelju Dragutinu Novakoviću Šarliju. Uz zvuke njegove glazbe iz Hofman stalova Jedermana sjećanjem dotičemo i Kolju Popovića, kazališnog glumca i pjesnika koji je zabilježio: napisah svojoj djeci neke stihove, da voli život bez tuge, iako je kraći od vječnosti o kojoj ništa ne znamo. Ispred skulpture Odmaranje akademskog kipara Antuna Augustinčića opraštamo se od svih nespomenutih, znanih i neznanih koji počivaju u ovom parku istinskog spokoja, gdje prolaznost, uzmičući pred oživjelim sjećanjima, pruža ruku vječnosti. Šuje